Rekao sam, prišapnuo sam Valentinu kako ću mu dati jedan izazov u kojem će morat reći da li neku pjesmu pjeva Zec ili Žera, pa rekao, što me želiš posvađati radi s mojim prijateljima? Radi mi svađu sa prijateljima. Takav sam ti ja. Okreni na onu stranu za koju misliš da je, točan odgovor. Zec ili Žera, reci nam Valentin, ko pjeva pjesmu A onda dođe ljubav? Zec. Ispod Marelice? Zec. Volio bi da si tu? Žera. Nekako s proljeća? Žera. Tamo gdje ljubav počinje? Žera. Zdigni glavu gori? Zec. Nemoj čekat sutra? Zec. Zovu nas ulice? Žera. Jesam brz. Bijeli Božić? Žera. I kako sam te ludo volio? Zec. Pa koji odlikaš? Dobro poznajem hrvatsku glazbu.